Dobro jutro, draga djeco. Na ovom času razgovarat ćemo o pjesmi koja se zove Prepelica. A tu pjesmu je napisao Grigor Vitez. Ja ću sada pročitati ovu pjesmu, a vi ćete pažljivo slušati i pratiti, jer kao što smo se dogovorili, razgovarat ćemo poslije o tekstu ove pjesme. Prepelica. Kosci kose u otkose mladu travu za otavu. Sa otkosa blista rosa. A iz trave poput hica prhnu ptica prepelica. Preplašena leti hita u jezero zrela žita. Tamo bućnu puć poručnu. Dan bi mogao biti vruć, puć poruć. U žito ko u vir buć. Usred žita skrita sita, pjeva ptica prepelica. Dan je vruć, puć poruć. A sada pažljivo i sa lijepim, punim rečenicama odgovorite na sljedeća pitanja. Ko je preplašio pticu prepelicu? Gdje je prepelica odletjela? Šta je tamo prepelica radila? Dobro. Sada ćemo opet da čitamo pjesmu Prepelica, ali tako što ću ja čitati strofu po strofu. A vaš je zadatak da opet pažljivo slušate, jer ćemo detaljnije razgovarati o tekstu ove pjesme. Prepelica. Kosci kose u otkose mladu travu za otavu. Ko kosi mladu travu? Tako je, kosci kose u otkose mladu travu. Zašto nam se u pjesmi kaže mladu travu za otavu? Šta je otava? Dakle, trava za sjeno kosi se dva puta godišnje. Prva košnja naziva se stara trava, druga košnja naziva se otava ili mlada trava. Sada čitamo drugu strofu. Sa otkosa blista rosa. Dakle, šta blista sa otkosa? Tako je, rosa blista. A znate li šta je rosa? Rosa su kapljice vode koje se pojavljuju naveče ili u rano jutro. Pogledajmo na fotografiji kako izgleda rosa. Čitamo
treću strofu. A iz trave, poput hica, prhnu ptica, prepelica. Odakle je prhnula ptica prepelica? Da, prhnula je iz trave. Šta znači prhnuti? Prhnuti znači kada ptice polete lepršajući. Dalje, kako je prhnula ptica prepelica u ovoj pjesmi? Prhnula je poput hica. A šta znači poput hica? Šta je hitac? Hitac ili metak. Poput hica znači da je prepelica brzo izletjela iz trave. Čitamo četvrtu strofu. Preplašena leti hita u jezero zrela žita. Kakva je prepelica? Da, tako je. Prepelica je uplašena, odnosno preplašena. A zašto je preplašena prepelica? Šta je uplašilo? Da, kosci su je uplašili. Nalazila se u travi i kada su kosci pokosili tu travu, onda je prepelica bila uplašena i gdje je onda prepelica letjela i hitala? Gdje leti i hita prepelica? Jeste, leti i hita u jezero zrela žita. Zašto se kaže u jezero zrela žita? Kako žito može biti jezero? To je baš zanimljivo. Dobro, hajdemo ovako. Znate li kako izgleda mjesto gdje se nalazi jezero? A kako izgleda mjesto gdje se nalazi žito? Hajdemo pogledati. Da li to prostrano polje žita kojeg smo vidjeli na fotografiji pjesnika podsjeća na prostrano mjesto gdje se nalazi jezero? Pa zato pjesnik kaže u jezero zrela žita. Čitamo petu strofu. Tamo bućnu puć poručnu. Dan bi mogao biti vruć, puć poruč. Šta je tamo uradila prepelica? Da, tamo je bućnula. Šta znači bućnuti?
Bućnuti znači pasti ili skočiti u vodu. Uz zvuk buć. Šta se dalje kaže? Kakav bi dan mogao biti? Da, tako je. Dan bi mogao biti vruć. Dobro, a šta znači puć puruć? To znači da puć puruć trebate izgovoriti više puta. Hajdemo zajedno. Puć puruć, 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 puć puruć. Sada čitamo šestu strofu. U žito, ko u vir, buć. Gdje je bućnula prepelica? Naravno, tako je, bućnula je u žito. A kako je bućnula? Ko u vir je bućnula. Šta znači vir? Vir ili vrtlog je kružno kretanje vode. Kada se voda brzo okreće u krug, napravi vir. I zašto nam se u pjesmi kaže da je prepelica u žito bućnula ko u vir? To znači da je brzo nestala u žitu. I ostala nam je još sedma strofa. Usred žita skrita sita pjeva ptica prepelica. Dan je vruć, puć puruć. Dakle, gdje je skrita ptica prepelica, odnosno gdje se sakrila ptica prepelica? Tako je, sakrila se usred žita. Pored toga što je skrita, odnosno sakrivena, kakva je još prepelica? Jeste, jeste. Žito je mnogo veće od prepelice i zato je sakrivena. A još nam je i prepelica sita. Da li se to ona najela? Žita pa je sita. I šta još radi usred žita prepelica? Tako je. Ona pjeva usred žita. A šta pjeva prepelica? Prepelica pjeva dan je vruć, puć puruć. Hajdemo još jednom ponoviti zajedno puć puruć. Puć puruć, puć puruć, dan je vruć,
puć poruć, puć poruć, puć poruć. Dragi moji đaci, nadam se da ste uživali u ovoj neobičnoj pjesmici i vjerujem da ste nešto novo naučili što će biti korisno za vas. Mi se vidimo na narednom času. Ja vas lijepo pozdravljam.